Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav, dobrodošli, pratite još jedno izdanje emisije Poteštat. Prvi put u novoj 2021. godini sa mnom u društvu je i Tonči Glavina, državni tajnik u Ministarstvu turizma Republike Hrvatske. Dobrovečer i dobro mi došli. Dobrovečer, pozdrav vama i našim gledateljima. 2020. godina ostavila je na mnogima zapravo dubok trag. Mi smo već u 2021. gledamo optimistično na bolju budućnost, međutim uz koronu Hrvatsku je 2020. godine dva put pogodio snažan razoran potres. Mnogi su tijekom godine ostali i bez svog doma i bez svog radnog mjesta, a ni u turizmu nam nisu baš cvjetale ruže. Po čemu ćete evo vi pamtiti 2020. godinu? Pa evo, na samom početku možda da iskoristim priliku i izrazim najdublje saučešće prema svim obiteljima koji su izgubili nekoga u ovim stravičnim potresima i naravno svim onima koji su na bilo koji način oštećeni ili imovinom ili emotivno. Uistinu tragedija i što drugo reći za ovu 2020. godinu nego ne ponovilo se. To je nevjerojatno koliko tragedije i koliko se loših stvari moglo dogoditi u jednoj godini. Mislim da to nikom nije mogao vjerovati da je to moguće. Jer realno, evo kad pogledate, evo pa u mojih 40 godina, vjerojatno slično kod vas i kod mnogih drugih, da ne pamtimo nekakva gore vremena, naravno od rata, ali to su bile jedne okolnosti, ovo su ipak druge. Od tih ratnih vremena sigurno nismo imali ovakvu godinu. I ono što se ja uistinu i najtoplije nadam je da ćemo to sve skupa ostaviti u 2020. da nas neće pratiti u novoj godini. Evo da iskoristim priliku također svim našim gledateljima, svim našim građanima od srca čestitati sretnu novu godinu, poželjeti im sve najbolje, najljepše i iznad svega puno zdravlja, a naravno sa tim svime i radosti i sreće i uspjeha svakog mogućeg, jer definitivno će nam dobro doći jedna dobra godina za oporavak od ove traume i ove traumatične 2020. godine. I sami ste rekli, jedna neobična doista godina je iza nas, međutim ljudi su još jednom pokazali da bez obzira na sve strahote imaju veliko srce. Mnogi su svoje i kuće za odmor i apartmane stavili na raspolaganje svima kojima je to doista potrebno, obiteljima iz Petrinje i iz Siska. Jedna lijepa gesta. Pa je, evo, stvarno, dakle, mi, zna se za nas Hrvate da smo najbolji kad nam je najteže i kad su ljudi u nevolji, da znamo pokazati srce i to se je uistinu nebrojno puta do sada i pokazalo. Evo, s ovim potresom i s ovom tragedijom koja se dogodila, svi doslovno i svi krajeva Hrvatske na svaki mogući način su sudjelovali ili donacijama potrepština, donacijama sredstava novaca, jako puno sredstava se već prikupilo, tako dalje, da ne govorimo ljudi koliko je gore na terenu, da ih je sad praktički više nego što i što treba. U konačnici, a mene posebno raduje i što je naš taj turistički sektor pokazao stvarno svoje veliko srce, pa i čak i ono doba vremena rata, kad prihvata izbjeglica i tako dalje. Evo ovdje smo imali istu situaciju da su srca i vrata se otvorila mnogih kuća za odmor, apartmana, hotela, kampova, smještajnih kapaciteta gdje je na raspolaganje stavljeno puno više, naravno, nego što je potrebno, što je jako dobro. I evo, prije nekoliko dana također Ministarstvo turizma u organizaciji, suorganizaciji sa Hrvatskom udrugom turizma i Hrvatskom udrugom kampera je organizirala dostavu ovih mobilnih kućica koji su mobilne kućice koje smještaju 4 do 5, 6 osoba koje se inače nalaze u kampovima diljem Hrvatske. Jedan cijeli niz turističke tvrtke je tome sudjelovao. Dakle, evo i dan danas se te kućice, mobilni domovi prevoze, stižu u Petrinju, Sisak, Sisačko-moslavačku županiju. Ministarstvo turizma i sporta je preuzelo na sebe odgovornost i brigu oko troška transporta i tako dalje. Dakle, definitivno se napravilo puno, pokazalo puno. Imali ste brojne hotelijere koji su objavili svoj javni apel za pomoć i smještaj, također privatni iznajmljivači, stvarno evo, i u društvenim mrežama i svugdje mogli ste uistinu vidjeti to veliko srce i jedan dio ljudi je došao, jedan dio ljudi je ugošćen, ali ipak jedan veliki dio ljudi ne želi napustiti svoj rodni kraj, zato što je zapravo zbog, razumljivo, naravno, zbog oporavka, isto tako velik broj ljudi ima i razloga, tako i sentimentalnih razloga, ali i poljoprivrednih, dakle imaju i određene stoku i jednostavno potrebu da
da budu tu kad se događaju ove glavne stvari čišćenja, naravno ljudima su ostale njihove, sve ono što su imali zatrpano, porušeno, tako da ljudi pokušavaju to spasiti. Ali evo, meni je srce veliko kad vidim stvarno i ponosno sam na cijeli turistički sektor i ovom prilikom, evo svima još jedan put veliko hvala što su pokazali veliko srce i što smo napravili sve što je moguće da ti ljudima barem koliko toliko olakšamo. Vratimo se natrag na početak 2020. godine. Godina je započela vrlo optimistično. Nekako smo sve nade usmjerili na ljeto, na novu sezonu, za koju smo očekivali da će biti rekordna. To se, nažalost, nije dogodilo, ali nije bio ni potpuni krah. Pa da, nevjerojatno. Dakle, sve indikacije koje su bile početkom godine, ne samo početkom godine, nego već na jesen prethodne godine, kad otprilike se već slažu i ugovori i sve skupa za ono sljedeću godinu. Dakle, izgledalo je da ćemo uistinu imati još jednu rekordnu, nevjerojatno dobru, kvalitetnu turističku godinu i onda se dogodilo što se dogodilo sa dolaskom i pojavom, dakle, koronavirusa i bolesti COVID-19. I onda počinje jedna nevjerojatna bitka, prvo bitka za zdravlje, bitka za sigurnost, ali istodobno bitka i za gospodarstvo, bitka za radno mjesto, za preživljavanje. I u tom kontekstu Vlada Republike Hrvatske morala donositi odluke, u tom kontekstu trebalo je raditi sve što se može napraviti, dakle da naravno na prvom mjestu bude očuvanje zdravlja i očuvanje ljudskih života, ali istodobno da ne zaboravimo da mi nešto sutra moramo i jest, i od nečega moramo živjeti sve skupa i obaveze koje moramo servisirati, plaćati, vraćati itd. I tu je bio taj balans koji je bio potreban i tu je Vlada odgovorila vrlo jasno, vrlo transparentno, dakle sa ciljem da prvenstveno očuva, dakle, zdravlje i živote ljudi i krenuli smo sa mjerama kojima je bio cilj da Hrvatsku stvarno predstavimo kao jednu od najzdravijih država u tom trenutku i to tako i jest bilo, ako ćete se sjetiti, dakle, na proljeće u ovom prvom valu korona krize Hrvatska je bila sigurno tako jedna otprilike u samome vrhu cijelo vrijeme, te perioda od prvog do trećeg mjesta po broju, po incidencijama, po broju i zaraženih, umrlih i tako dalje. Dobro, ali je li nam to bila glavna prednost u tom trenutku? To je bila jedna jako bitna prednost, apsolutno bitna prednost, zato što smo mi onda na taj način se predstavili našim tržištima i rekli mi smo ono, mi imamo reputaciju i brand image koji gradimo kao sigurne destinacije i dakle s ovim smo potvrdili da smo, dakle, da smo dostupni, da smo blizu i da smo zdravi. To je sigurno bio jedan od vrlo važnih čimbenika koji su utjecali da pokušamo napraviti nešto bolje. Isto tako smo vrlo jasno i transparentno rekli da mi ćemo primati goste te godine i da ćemo biti dobri domaćini i za razliku od mnogih zemalja koji su bili ovako dosta možda sramežljivi u tim nekakvim porukama koji su slali na tržište, mi smo imali vrlo jasne kampanje. Imali smo tri vrlo jake kampanje koje je izvanredno radila Hrvatska turistička zajednica i ostali smo prisutni na tim tržištima i poslali smo poruku da smo tu, da smo dostupni i da smo sigurni i naravno napravili smo nekoliko onako operativnih stvari koje su pomogle, a to je recimo i sustav Enter Croatia, dakle iskoristili smo digitalizaciju da ljudi iz udobnosti svog doma se mogu prijaviti, ukuca sve podatke koje bi inače radili na granicama i tako dalje i praktički su prolazili granicu jednakom brzinom kao nekako normalna vremena. Jedna od glavnih prednosti bila je to što smo mi autodestinacija. Tako, to je u trenutku kompanije nisu. Bitno je bilo stvoriti tu percepciju da smo kao destinacija zdravi, dostupni i da je kod nas lako doći. Za razliku od mnogih drugih, jer ako se sjetite neke druge države koje su isto tako turistički značajne i jake, kod njih je jako bilo teško i sam prolazak granice ili kontrola na aerodromima. Dakle, trebalo je slomiti te barijere operativno, uvjetno rečeno. A naravno, činjenica da se nalazimo u srcu Europe, činjenica da smo destinacija koja je dostupna vozilima, činjenica da smo zemlja koja ima izvanrednu mrežu autocesta, dakle, ljudima je otvorilo priliku da stvarno dođu relativno brzo kod nas i čak mnoge goste koji možda u nekakvim normalnim okolnostima putuju na nekakve daleke destinacije, putuju u Sjevernu i Južnu Ameriku, putuju u Aziju, ili tako Australiju i tako dalje, s obzirom na nemogućnost putovanja na daleke destinacije, putovali su u Hrvatsku. Tako da mi osim neke tradicionalne strukture gostiju koje imamo, smo dobili i ove klasične odmorisne goste u nekakvom malo većem intenzitetu i kapacitetu nego inače, ali smo dobili jednu strukturu gostiju koji možda ne bi imali nekakvim normalnim okolnostima i odradili smo, evo, na ponos uistinu i pohvalu u cijelom turističkom sektoru što se tiče samih fizičkih pokazatelja, otprilike negdje 50% noćenja, dakle neki
54 milijuna noćenja je odrađeno u Republici Hrvatskoj i to je negdje 50%. Što se tiče dolazaka, tu smo bili negdje na 37%, negdje otprilike nešto malo manje od 8 milijuna dolazaka. I kad pogledate te brojke, dakle stope pada u odnosu recimo na neka naša direktne, najdirektnije konkurentne, mi smo puno bolje odradili od mnogih, dakle od prosjek je negdje bio kod naših konkurenata od 15 do 20%. Jel? Ko su nam bili glavni konkurenti za? Pa dobro, uvijek, dakle, 20. mi se nalazimo na tom našem evropskom mediteranskom turističkom tržištu i ako gledate u kontekstu Europe, dakle tu je uvijek naravno Španjolska, Italija, Portugal, Grčka, to su nekakva naši, uvjetno rečeno, najveći konkurenti, ali mislim cijela Europa je kao kontinent, kao svjetska regija broj jedan najposjećenija turistička destinacija u svijetu kad gledamo Europu cjelovito, a mi smo jedna mala država koja se tu bori sa nekim vrlo velikim igračima. Istra je bilježila jako dobre rezultate u prošlogodišnjoj turističkoj 2020. godini sezoni, Dubrovnik doduše jako loše rezultate. Što je tome razlog i možemo li očekivati da će se ove godine Dubrovnik na neki način oporaviti? A vidite, to je bilo nažalost logično zato što, dakle, Hrvatska kao autodestinacija je uistinu laka, bliza i dostupna i naravno taj sjeverni dio Hrvatske, ako gledamo što se tiče u kontekstu blizine Europi, puno bolje prolazi zato što je bliže. Jug, kako ste išli dole prema jugu, dole prema nama ovdje od Zadra, Splita i Dubrovnika, naravno sve dalje i teže i jedan veliki razlog je naravno potpuni kolaps avioprometa, zato što dakle i Split i cijela ova splitska aglomeracija, dakle srednja Dalmacija je, to se pokazalo sada i po brojkama, vrlo značajna aviodestinacija. Naravno, Dubrovnik je praktički isključivo aviodestinacija ako gledate na jedan određeni način. Tako da sa tim događajem, tim poremećajem na svjetskom tržištu avioprometa se dogodilo logično i taj veliki pad. Međutim, tokom sezone su i rasli i povećavali se određeni letovi i charter letovi i redovne linije i naš Croatia Airlines je tu odigrao jednu vrlo važnu ulogu i od samog početka. I to isto možda nisam spomenuo na početku, a trebali smo prve aviolinije koje smo mi otvorili, recimo sa Frankfurtom i tako dalje, otvorila naša Croatia. Dakle, mi smo i sa tim aviolinijama poslali poruke da smo otvoreni, da smo dostupni i otvorili taj zračni kanal komunikacije. Jel? Tako da tu se pokazalo u biti isto tako važnost nacionalnog avioprevoznika i koji je tu potpuno ispunio svoju ulogu. A vidite, iako se jako puno letova organiziralo i odradilo takozvani ad hoc pristup, ipak se to ne može usporediti sa nekakvom normalnom turističkom godinom kada ste vi i u Splitu aerodromu imali sletanje i poletanje aviona svako koju minutu. Preko 3 milijuna putnika svaki dan, smo imali, tako je. Tako da, to se tako sad, skoro neće vratiti na normalno. Tako je, upravo to. Tako da je logično da je to bilo tako, ali evo naravno sa nekakvom normalizacijom praktički prvo svjetske zdravstvene situacije, a zatim ekonomske, pa zatim onda ove i putničke, ćemo se vraćati u nekakve tokove i naravno da ćemo se oporavljati. Kakav oporavak možemo očekivati od 2021. godine? Dakle, pred kraj prošle godine stiglo nam je cjepivo, započela su cijepljenja. Možemo li doista očekivati da će se situacija normalizirati u 2021. i u kojoj mjeri će se normalizirati? Pa evo, ovako reću vam vrlo iskreno, ja sam vrlo optimističan oko ove turističke godine koja je tu ispred nas i ove turističke sezone iz nekoliko razloga. Prvo, pokazalo se i u ovoj kriznoj godini, dakle, pazite, mi u 2020. godini govorimo o negdje realizaciji otprilike 50% turističkog prometa u godini globalne pandemije koja je bila u srcu te pandemije. Dakle, ne govorimo o nekakvim rubnim događanjima, nego upravo u tom glavnom dijelu. Što je to pokazalo? Dakle, pokazalo je, i ne samo dakle, u Hrvatskoj, nego kad pogledate i druge zemlje, pokazalo se da ljudi žele putovati, da im je putovanje potreba. I to je malo i psihološki, pa možda i jedan promjen načina promišljanja, jer prije smo uvijek turizam i putovanje promatrali isključivo kao nekakav luksuz, međutim, sa načinom života koji danas živimo, pokazalo se praktički da on na jedan određeni način nije samo želja, nego je potreba. I dakle, to nam može biti pokazatelj da ljudi neće odustati od putovanja, čak i kad je to putovanje izrazito riskantno, kao što je bilo u 2020. godini. Međutim, sada u 2021. godini imamo jednu drugu situaciju.
situaciju. Dakle, imamo jednu promjenu načina razmišljanja, imamo promjenu paradigme, dakle, definitivno imamo cjepivo koje je tu. Dakle, evo, svaki dan dobivamo informacije o nekakvom novom cjepivom koje je dobilo odobrenje ili u Europi ili u Americi ili tako dalje. I izgleda da ćemo mi do negdje proljeća ili ljeta, ne mi, nego da će svjetska populacija biti poprilično dobro procijepljena. Ja se nadam da će isto tako biti u Republici Hrvatskoj. Dakle, to će se odvijati onoliko brzo koliko ima dostupnost tog cjepiva. Dobro, ali imate li veće informacije, hoće li Hrvatska postavljati neka dodatna ograničenja po pitanju cijepljenih, necijepljenih osoba, možda dodatne ili karantene prilikom ulaska u Hrvatsku? Pa vidite, ono, u svakom slučaju što će biti u fokusu komuniciranja sa javnošću je, dakle, nužnost cijepljenja i procijepljenja. Mi tek ako dođemo na nekih tih 50, 60, 70% procijepljenosti smo praktički svi skupa sigurni i ta pandemija kao takva i epidemija nestaju. Samo da završim, dakle, zašto sam toliko optimističan. Mi ćemo, dakle, do to proljeća ljeta slomiti tu psihološku barijeru opasnosti za zdravlje. Jer vi ili ja, ako smo se cijepili, ako imamo želju, mogućnost za putovanje, vama više nije toliko bitno što se događa na destinaciji gdje idete, zato što ste vi sigurni. Dakle, vi ste zaštićeni. Dakle, slomit će se ta psihološka barijera i ljudi će definitivno putovati, žele putovati. Ljudi su godinu dana proveli u najtežim mogućim uvjetima, u nekakvoj modernijoj povijesti. Dakle, zatvoreni, bit će želja i za odmorom i za boravkom na otvorenom i prekrasnom prirodi kao što ima Hrvatska. I onda će biti samo u biti ekonomsko pitanje, dakle, da li imam sredstava, da li imam... Upravo sam to i htjela pitati. Da. Koliko će ih uspjeti preživjeti zimu, da. I što se tiče zapravo samih osoba koje će željeti putovati, ali koliko će hotelijeri preživjeti i kako, na koji način ovu zimu, turističke agencije su nam doslovno na koljenima. Kako njih podignuti? Definitivno turistički sektor je pred svojim ogromnim izazovima i taj izazov će biti ispred nas u sljedećih nekoliko godina i na svjetskoj razini i u Hrvatskoj. Dakle, svi su ti trendovi negdje isti, zato što se taj jedan ogromni volumen putovanja naglo smanjio, ali vjerujemo da će se on relativno brzo ponovo vraćati. Dakle, o nekakvom potpunom oporavku što se tiče brojki, što se tiče samog broja dolazaka, noćenja, eventualno BDP-a od turizma na svjetskoj razini, definitivno ćemo treba sačekati nekoliko godina. Nekakve optimistične prognoze su najoptimističnije 22. nekakve malo ono realnije 23. do 24. i tako dalje. Ali vidite, to treba isto tako gledati sa aspekta i razine i ekonomije i makroekonomije. Mislim, jednostavno oscilacije u određenim industrijama su prirodna i normalna stvar. Ako pogledate turizam u Republici Hrvatskoj, dakle, od praktički posljednjih 20 i nekoliko godina je u konstantnom rastu. Pa rijetko kad ćete vi, ako gledate sa onakvog empirijskog stajališta ekonomskog, naći nekakav sektor ili djelatnost koja je u konstantnom rastu 20 godina. Ali to je bilo kod nas u Hrvatskoj. Tako da, realno je bilo očekivati da ćemo imati nekakav poremećaj, međutim, naravno, niko nije mogao ni sanjati da će to biti. Ali poremećaj nije se dogodio samo u Hrvatskoj, nego tako je, globalno tako je. Se dogodio. I posljedice su takve kakve jesu, ali sve su zemlje, uključujući Republiku Hrvatsku, vrlo svjesne, dakle, značaja i važnosti turizma i oporavka. I na nivou EU, i to je nešto što me jedan također od razloga zbog koji sam optimističan za ovu sljedeću turističku godinu, dakle, napravljene su, donešene su mjere bez presedana, donešen je program oporavka bez presedana, praktički mi, što se tiče, dakle, mehanizma za oporavak i otpornost, imamo na raspolaganju, dakle, samo bespovratnih sredstava preko 6,3 milijarde i to su sredstva uistinu velika i po prvi puta mi ćemo jedan značajni dio tih sredstava angažirati direktno u turizam, jer mi radimo nacionalni program sa turizmom koji ima jednu svoju posebnu, dakle, podkomponentu. To se nekako računalo krajem 2020. godine da će ti novci ići direktno u turizam. Je li dalje situacija ostaje ista s obzirom na ove potrese? Koliko će uopće europskih novaca doista otići u sektor turizma? Koliko će se preusmjeriti na oporavak i grada Zagreba i Petrinje i Siska? Pa dobra stvar je to što, dakle, sredstva iz tog fonda za solidarnost, recimo za ove hitne situacije i za ugroze, nisu uvjetno rečeno ista sredstva. Dakle, mi smo praktički na raspolaganje dobili najveća sredstva do sada nego jedna druga članica za potres u Zagrebu. Evo, sa obzirom na ove nove okolnosti, novi potresi, također sigurno će to biti sredstva bez presedana, ali to se ne ulazi nužno u ovaj dio oporavka i otpornosti, ali da vam budem
budem vrlo iskren, dakle, ja vjerujem da tu ima i više sredstava praktički nego što mi možemo povući. Dakle, to su sredstva koja su osigurana za oporavak, ali ne oporavak na način da mi sada financiramo sve nekakve naše probleme iz prošlosti sa nekakvim sredstvima, likvidnošću i tako dalje. Dakle, program je dizajniran i napravljen na način da moramo raditi reforme, moramo provoditi reforme i svi oni koji su korisnici tih sredstava moraju ta sredstva koristiti za projekte koji spremaju za svoje firme, ako govorimo o privatnom sektoru, koji će povećati njihovu otpornost. Dakle, recimo ako je jedna od glavnih politika Green Deal i zelena tranzicija i digitalizacija i tako dalje, to znači da vi recimo ako ste hotelijeri smanjite trošak struje zato što ćete napraviti obnovljive izvore energije, zato što ćete staviti solare i tako dalje, možda promijeniti stolariju, vi ćete imati uštedu od 50% ili 60% na 70% troška energije. Hoće li se ljudi ove godine doista odlučiti na te velike investicije? Dakle, prvo, ove godine sada nije realno očekivati da će biti nekakav značajni dio, zato što i ta sama sredstva neće biti na raspolaganju tamo negdje vjerojatno ne prije ljeta. I to nije zbog Hrvatske, to je jednostavno način kako taj mehanizam funkcionira i kako je on uspostavljen, ali ono što je jako bitno je da se sad pripremamo i da sad se pripremamo te projekte, zato što mi po nekakvim sadašnjim pravilima mi bi ta sredstva trebali utrošiti u sljedeće 2 godine. Dakle, relativno malo vremena je, a mi ćemo i konstantno komuniciramo i sa cijelim našim sektorom i zato je jedan od razloga zašto je i osnovan savjet za oporavak turizma je upravo da se vrlo aktivno komunicira, koriste povratne informacije od sektora, prvo da vidimo što su potrebe, tako da te potrebe dobro uglavljujemo u taj naš program i ideje i investicije koje pripremamo. Istodobno da komuniciramo sa sektorom i kažemo evo ovo pripremamo, ovdje ćete moći dobiti sredstva na ovaj način za ove politike kroz provedbu i tako dalje i da ti projekti budu spremni. Nismo se mogli predstaviti na određenim tržištima, nije bilo sajmova tijekom 2020. godine i sami ste malo prije rekli, osim onih naših tradicionalnih gostiju, došli su nam i neki koji možda i nisu namjeravali doći u Hrvatsku, ali smo se pokazali kao sigurna i bliska zemlja pa su se odlučili doći. Na koje goste možemo ove godine računati po vama? Pa pazite, da, ove godine nije bilo sajmova, ali isto tako ljudi su bili puno više prekovani za zaslone svojih računala, mobitela, smartfona, tableta i tako dalje. Mogli su puno više istraživati i puno su više istraživali, a mi smo u tom smislu bili vrlo aktivni. Dakle, mi smo konstantno i u vrijeme najveće epidemije bili prisutni na tržištima, onako da budemo u posvijesti ljudima, tu smo, u Hrvatskoj je sigurno, zdravo, fino, lijepo i tako dalje. I onda kad je bila vrijeme za krenuli smo žestoko i tako su radile i naravno naši konkurenti i tako će se događati u buduće. Dakle, sama činjenica da se nije održavao neki sajam ili VTM ili ITB i tako dalje, naravno nije pomogla turizmu, ali nije mu toliko i odnemogla. Jer ove godine dakle, još će biti sigurno nekoliko tih sajmova koji će se održavati virtualno i online na način kako su se održavali. Međutim, vjerujemo da negdje od proljeća pa onda dalje do ostatka godine će se vratiti ponovo organizacija tih sajmova kad se vrati značajnije putovanje. A recimo ti sajmovi su, ako nekako moje osobno mišljenje, ti veliki turistički sajmovi, naravno, oni su bitni radi svjetskih trendova, radi promišljanja, radi velikih sustava, ali imate ove specijalizirane sajmovi, oni su jako bitni. Dakle, sajmovi za nautiku, sajmovi za kampersku industriju i tako dalje, oni su jako bitni zato što se tu svake godine konkretno može plasirati određeni proizvod, povećati, podigni destinacija ili neki turistički proizvod malo adaptirati i tako dalje. I oni su jako bitni i oni su puno manji u intenzitetu i vjerujem da će se oni vratiti ove godine. Spomenuli ste nautiku, ona se ove godine, odnosno 2020. pokazala vrlo žilava, nije se baš tek tako dala i prepustila slučaju, ali o njoj ćemo nešto kasnije. Sad ćemo se samo kratko vratiti na novu nacionalnu razvojnu strategiju za razdoblje do 2030. godine. Koja je uopće njena glavna zadaća? Što bi Hrvatska njoj trebala dobiti? Pa evo, po prvi puta Republika Hrvatska ima jednu nacionalnu razvojnu strategiju koja mijenja preko negdje 250 strateških dokumenata nižeg reda, a ta strategija je nama, ako hoćemo reći onako najosnovnije, bitna u dvije osnovne stvari. Prvo je bitno da mi znamo koje nam je usmjerenje, gdje idemo, kako idemo, na koji način, uz koje politike i što ćemo provoditi. I ona kao takva
i ne može biti pretjerano specifična i detaljna, zato što je, ako govorimo o planu za sljedećih 10 godina, dakle onda dajete jedan određeni okvir. A drugi razlog zašto nam je strahovito bitna je radi privlačenja sredstava iz EU fondova, jer evo, još ću jedan put ponoviti, dakle, Hrvatska je u situaciji bez presedana. Nama je na raspolaganju za period od sljedećih 7 godina preko 22 milijarde, dakle, kad uzmete obzir sredstva još koji će se dobiti za potres Zagreb, vjerojatno sad i ove nove potrese, mi vjerojatno govorimo o 24-25 milijardi. To su sredstva bez presedana, to je više nego duplo nego što smo imali u prvih 7 godina na raspolaganju, a istodobno smo prošli kroz sve one, da to tako kažemo, dječje bolesti. Dakle, znamo puno kvalitetnije sada pisati, pripremati, raditi programe, operativne programe, imamo sektore, imamo građane, imamo općine i gradove, imamo županije, imamo udruženja, imamo realni sektor koji zna sada pisati projekte, koji zna provoditi, imamo jedan veliki broj konzultanata, firme koje su stvorene za te stvari, sve ono nešto što smo se učili, ujedno rečeno, pogotovo prvih 3-4 godine, jel? I sada smo puno spremni ta sredstva povući, i ta sredstva će uistinu značiti, pomoći nama da napravimo značajni gospodarski oporavak, i zato sam između ostaloga vrlo optimističan i zbog turizma, zato što će on tu doprinijeti. I sad, dakle, ta nacionalna razvojna strategija nam je jako bitna u tvom dijelu, i mi sada, recimo, ako dolazimo na turizam, što se tiče turizma, mi smo sada u procesu, dakle, pripreme i objave poziva za nacionalnu, za strategiju razvoja održivog turizma Republike Hrvatske na period od 10 godina koji se naslanja na nacionalnu razvojnu strategiju. Dakle, posjetit ću, naša važeća strategija ističe s ovom godinom, odnosno s ovom prošlom godinom je istekla, i sada nam treba jedan novi strateški dokument koji će nas usmjeriti konkretnije u kojem smjeru idemo, i poglavito sad u svjetlu i ovih okolnosti koje su se dogodile, epidemije i pandemije i tako dalje, sigurno ćemo utjecati na toga, na način kako vidimo svoju budućnost turističku. Istodobno radimo sa tom strategijom i nacionalni plan. A nacionalni plan je, recimo, plan srednjoročni plan koji će vrlo jasno imati provedbene alate i akcijske planove u sebi i tako dalje. Dakle, jedno vrlo snažno usmjerenje, i jako je bitno da imate tu podlogu i znanstvenu i operativnu, kako bi opravdali sve te operativne programe i sva ta pregovaranja koje ćemo sutra imati sa komisijom, Europskom komisijom, vezano za sredstva koje ćemo povlačiti iz EU fondova. I zato su nam ti dokumenti strašno bitni, i oni su bili nužnost, i oni će nam jako puno pomoći, jer više nećemo se gubiti možda negdje među kolosjecima, nego ćemo točno znati gdje vozimo, kako vozimo i koliko brzo. Kad govorimo i o strategiji, moramo se dotaknuti svakako i brendiranja Hrvatske. Koliko je po vama Hrvatska prepoznata u svijetu, brendirana, treba li na tome još raditi? Ako se ne varam, strategijom je planirana i reforma marketinškog sustava. Što to znači? Da, naravno, vidite, ovako, nama istraživanja koje smo provodili posljednjih nekoliko godina govore da je Hrvatska, što se tiče snage brenda, značajno narasla i pojačala svoju vidljivost i poruku i prisutnost. Dakle, a to vam je u turističkom smislu nešto od najvažnijih stvari. Dakle, da imate snagu i jačinu brenda, i da taj brend na određeni način sam za sebe radi. Jer mi smo tu napravili jedan veliki iskorak u prethodnom mandatu, i sada nas čeka također na određeni način nastavak, odnosno okretanje nove stranice, zato što, naravno, sa novim usmjerenjem i strateškim dokumentima slijedi nam isto tako izrada novog strateškog marketinškog plana hrvatskog turizma. On prati, dakle, razdoblje ove glavne strategije, to nas čeka. Dakle, razmišlja se o tome da isto tako da radimo i novi vizualni identitet hrvatskog turizma, novo brendiranje i tako dalje. To je sve nešto što nas sada čeka u periodu ispred nas, ali naravno prvo su strateški dokumenti, idemo korak po korak. Ono što je jako bitno, u nacionalnoj razvojnoj strategiji imaju dva područja koja su vrlo usko vezana za turizam, gdje se turizam na određeni način u glavi. Tako da mi smo sve to skupa pripremali sada da točno možemo se usmjeriti, i da onda sljedećih 5-7 godina vrlo jasno znamo u kojem smjeru idemo, što razvijamo, a sigurno da će nam biti jedan od ciljeva da snagu hrvatskog brenda turističkog značajno pojačamo. Koliko će se Hrvatska promovirati kao turistička zemlja 365 dana u godini, a ne samo onih 2-3 mjeseca? Pa to će sigurno biti jedan od naših najvećih izazova i zadaća, i mi smo sa ovom komunikacijom koja i brendiranjem koje je bilo posljednjih godina, dakle, sa Hrvatskom puno života, išli u tom
tom smjeru, dakle da Hrvatsku u tom smislu predstavljamo svijetu kao destinacija koja ne živi samo ljeti. Mi smo definitivno napravili velike iskorake. Mi u prethodnom mandatu, dakle kad pogledate promet turistički u predsezoni i posezoni, dakle onim dijelovima godine izvan onih možda glavnih 5 mjeseci ljetnih, je rastao preko 35%. Dakle, mi smo napravili velike iskorake i ova situacija sa ovom globalnom pandemijom nam je to i pokazala jednog trenutka, jer da mi nismo takav veliki iskorak napravili, onda mi toliko ne bi bili oštećeni, recimo, nedostatkom avioprometa. Aviopromet, aviogosti nam stižu, pogotovo recimo za kongresni, za majs turizam, što Dubrovnik, što Zagreb i tako dalje, cijelu godinu. Jeli, ljudi koji dolaze u Hrvatsku zbog nekakvih drugih turističkih proizvoda, osim sunca i mora, kao što su recimo enogastronomija, kao što je zdravstveni turizam i tako dalje. To su gosti koji u Hrvatsku mogu dolaziti cijelu godinu. I naša struktura i naša važeća, odnosno stara strategija je prepoznala tih nekih 10 turističkih proizvoda na kojima moramo raditi. To ćemo sigurno nešto što ćemo nastaviti u nadolazećem razdoblju. I od njih 10 samo sunce i more je turistički proizvod koji generira visoku sezonalnost i koji se mora održavati u određeni dio godine kada je ljeto i naravno kada djeca nisu u školi i tako dalje. Ali nama su strahovito velike perspektive i to će sigurno biti nešto gdje ćemo imati jako dobrih rezultata u budućnosti. Kratko ćemo predahnuti uz reklamni blok. Poštovani gledatelji, ostanite u drugom dijelu emisije U našem društvu. Antibakterijski hengel s dodatkom aloe vera obogaćen vitaminima A, D i E. Uništava 99,9% virusa i bakterija. Biocidni pripravak u svim ljekarnama. Renomirani proizvođač medicinskih pomagala ima hit proizvod na našem tržištu, a to je zaštitna maska za lice. Maska ne propušta vodu. Može se u kontinuitetu nositi čak do 6 mjeseci. Maska je posebno dizajnirana s bočnim rupicama za cirkulaciju zraka koje su zaštićene pregibima od vanjskih utjecaja. Svaku večer dovoljno ju je očistiti dezinfekcijskim sredstvom. Za potpunu zaštitu preporučujemo upotrebu zaštitne maske za lice uz korištenje DOTS dezinfekcijskog gela koji je prisutan na tržištu u više boja. Gel u sebi sadrži i važne vitamine A, D i E, a idealan je i za nanošenje i dezinfekciju ne samo ruku, već i područja oko nosa i usta. Vrhunska i nadasve udobna maska za lice Dr. Luigi dostupna je isključivo u ljekarnama. Dr. Luigi, vaš najbolji prijatelj obiteljskog zdravlja. Novost na našem tržištu. Voda obogaćena kisikom, proizvod koji će vam pojačati moždane aktivnosti, poboljšati raspoloženje, pomoći kod tegoba s astmom, poboljšati atletske sposobnosti, a pomaže i u borbi s rakom. Originalnost vode s kisikom je što energizira cijelo tijelo zbog svojih iznimnih svojstava. Vrhunske kvalitete s dodatkom čistog kisika od čak 93,50%. Važno je napomenuti kako je ova voda dezinficirana inovativnom UV tehnologijom. Idealna je mineralizacije s idealnom razinom pH od 7,58% i povećanjem kisika za nevjerojatnih 8 puta. Jedna jedina voda obogaćena kisikom. Higijenom protiv korone. Poštovani gledatelji, dobrodošli natrag i dalje pratite emisiju Poteštac. Sa mnom udružuje državni tajnik u Ministarstvu turizma Republike Hrvatske. I sporta, gospodin Tonči Glavina. Malo prije smo govorili o suncu, o moru i svemu ostalom što Hrvatska zapravo može dati svojim gostima. Međutim, nedostaje nam specijaliziranih ustanova da bi mogli razvijati određene sektore u turizmu. Možemo li to očekivati u narednih nekoliko godina i ima li interesa uopće za takav razvoj infrastrukture? Da, pa evo upravo, dakle, kada govorimo o tim ključnim, dakle, glavnim i perspektivnim, dominantnim
turističkim proizvodima Republike Hrvatske. Kao što sam ranije spomenuo, samo sunce i more je vezano uvjetno rečeno za, za ljeto. Međutim, da bi mi napravili značajan iskorak recimo u razvijanju zdravstvenog turizma ili u razvijanju kongresnog turizma, mi moramo napraviti značajnije ulaganje u infrastrukturu. Jer mi ako nemamo dovoljan broj specijaliziranih bolnica, specijaliziranih lječilišta, wellness centara i tako dalje, mi taj zdravstveni turizam koji je definitivno cjelogodišnji proizvod bez premca, mi ne možemo očekivati veliki iskorak. Prije, zato se govorilo i proteklih godina da nam nedostaje smještajnih kapaciteta i zapravo i kongresnih dvorana i svega tako, ostalog. Ali sada dolazimo u situaciju kada ćemo na raspolagu imati sredstva iz EU, što nikad prije do sada nismo imali. Dakle, u prethodnom operativnom programu nije uopće bilo sredstava u turizmu, u turizmu praktički uopće nešto malo je bilo za hotele, tako dalje, ali uopće nije bila nikakva mogućnost ulaganja u infrastrukturu, recimo za zdravstvo turizam. I sada će biti. I sada će biti ono što mi planiramo iz dva različita izvora. Jedan je dakle ovaj mehanizam za oporavak i otpornost, dakle gdje već smo napisali programe koji se odnose na zdravstveni turizam, investicije. To još nismo prošli pregovore s komisijom, ali evo kroz ovaj siječanj mjesec, nadam se do kraja siječnja da ćemo glavninu posla odraditi s njima i imat ćemo priliku. Isto tako u sljedećem višegodišnjem financijskom okviru, dakle operativnim programima za ulaganje i razvoj, to ćemo imati. Ako gledate kongresnu industriju, odnosno MICE industriju, kongresni turizam, isto tako ne možete očekivati nekakav značajni iskorak u Hrvatskoj u tom smislu ako vi ne napravite nekoliko kongresnih centara u Hrvatskoj koje mi trenutno nemamo. Isto tako ćemo planirati, angažirati sredstva i staviti na raspolaganje investicije i programe na koji će što javni, što realni sektor moći aplicirati i raditi takve stvari. Dakle, za razvijanje tih turističkih proizvoda ono što mi trenutno imamo nam nije dovoljno. Mi tu moramo ulagati. Ali ne nužno ulagati u sobe i apartmane. Ne, naravno, bez nekakve te osnovne turističke infrastrukture kao što je hotel, recimo, nema turizma. Jel? Ali moramo imati i taj samu ponudu u destinaciji koja, za koju će neko doći recimo u Hrvatsku se liječiti ili se doći operirati u Hrvatsku, a ne da ide negdje drugo. Kad govorimo o ponudi u destinaciji, možemo stvarno dotaknuti i nautičkog turizma, jer mnogi kažu da nam nedostaje tih popratnih sadržaja uz nautički turizam. Nije nautika sve što možemo ponuditi, dakle treba i nešto popratno. Koliko Hrvatskoj toga nedostaje? Pa sigurno, recimo nautički turizam, evo i vi ste spomenuli u uvodnom dijelu emisije, dakle da nam je odradio izvanredan posao, uistinu pohvala velika cijelom nautičkom sektoru, turističkome, ali vidite, to nije nikakvo iznenađenje, to je na tragu svih nekakvih naših očekivanja, zato što smo mi kao nautička destinacija definitivno jedna od najpoželjnijih svjetskih destinacija. Dakle, da to nije tako, mi ne bi imali najveću charter flotu na svijetu. Dakle, Hrvatska trenutno ima najveću charter flotu na svijetu, isto tako imamo jedan vrlo specifičan jedinstven turistički proizvod, dakle tih mini kruzera, dakle naši popularno zvani Kriljani i Trabakuli iz prošlosti, kako mi kažemo ovdje u Dalmaciji, ali to su sada moderna plovila, to su ploveći hoteli do 50 osoba sa svim mogućim luksuzom koji možete priuštiti u hotelu 4 ili 5 zvjezdica i ta plovila nam ulaze u svake vale, dolaze do najljepših i otoka i uvala u Republici Hrvatskoj, dakle idu od Istre do Dubrovnika i tako dalje. Imamo specifičan proizvod i zato je jedan između ostalih razloga zašto smo u tom nautičkom smislu jako uspješni, ali u pravu ste 100% kad kažete da nam nedostaje dodatnih sadržaja za destinaciju. Recimo, ako uzimate ove goste o kojima sad govorimo, ovi gosti koji su na mini kruzerima, to su vam gosti pretežno, dakle, iz ovih dalekih destinacija, to su vam gosti, recimo, jedni veliki, Amerikanci su tu jedni od najzastupljenijih, a oni su po istraživanjima koje mi provodimo svake godine, dakle, daleko najbolji gosti po platežnoj moći. Dakle, oni u prosjeku troše preko 180 eura dnevno. A koliko oni, u biti gost jedan prosječan u Hrvatskoj, vjerujem da zanima naše gledatelje, koliko on potroši ako ovaj gost nautičar? Pa dakle, prosjek potrošnje u Republici Hrvatskoj u turizmu je 98 eura, dakle ukupan prosjek, a onda kad to malo razgranite i gledate po smještajnim kapacitetima, po sadržaju, po državama i tako dalje, kažem, ako je prosjek 98, ali taj Amerikanci iznos bi se znatno povećao da ima sadržaja. Da, upravo to, dakle, u tom smjeru upravo idemo. Dakle, ti gosti troše, njima treba dobar, kvalitetan restoran, oni su spremni potrošiti i na kazališnu predstavu i na muzej i na sve što destinacija nudi, recimo shopping. Jedan od velikih nedostataka u hrvatskom turizmu je, dakle, po istraživanju koje mi provodimo, shopping, dakle, nemogućnost kupiti nekakvu vrlo skupi torbicu ili možda nakit ili tako dalje, i to je nešto što moramo raditi. Naravno, tu nam je veliki izazov što
veliki dio našeg nautike je ovisi o otocima, a otocima je teško razvijati nekakvu takvu infrastrukturu koja je ipak samo u jednom dijelu godine. Ali u tom dijelu ćemo također imati određene programe i sredstva na raspolaganju koje pripremamo, gdje bi svi naše nautičke destinacije trebali naći načina da naprave jedno dodatno ulaganje. A ono što je nekako apel isto tako jako bitan prema svim našim pružateljima usluga koji snabdijevaju naš nautički sektor je da pokušaju naći načina da radi mjesec dana duže, i to je jedan dobar dio njih i poprilično dobro radi i ne želi možda raditi mimo nekakvih ovih standardnih mjeseci, zato što je to postaje onda jako teško izvedivo i što se tiče ljudskih resursa, zato što ljudi rade do 4 sata dnevno i tako dalje, ali to je nešto što ne ide preko noći. To je nešto što ćemo morati razvijati godinama, ali evo, kad pogledate i vi i ja, bilo ko od nas kad putujemo po našoj obali, kad pogledate naše marine, kako danas izgledaju odnosno na prije 5 godina, naše nautičke destinacije, razlika. Velika razlika. Treba li ukinuti koncesijske naknade za marine, s obzirom da se ovoj marine u ovoj krizi pretrpjele jedan dobar teret, pad prometa? Pa vidite ovako, dakle, za vrijeme COVID krize, dakle, u samom početku i za vrijeme pripreme svih ovih programa koje smo napravili, dakle, programa olakšavanja poslovanja gospodarstvu, oslobađanja plaćanja određenih nameta, parafiskalnih, smanjivanja obaveza i tako dalje. Kao što znate, Ministarstvo turizma je tu odradilo svoj dio posla vezano za i turističku pristojbu i turističku članarinu i paušal za privatne iznajmljivače. Tako je, radili smo razne modele, dakle, ovisno jeste li fizička osoba ili pravna osoba i tako dalje. Isto tako smo radili, evo, recimo, za jednim dijelom je vezano za ovo vaše pitanje, za hotele, hotelska naselja, za kampove, isto tako oslobođenje one plaćanja naknade za turističko zemljište, što je isto jedan veliki dio obveza za tvrtke koji imaju to koji imaju turističko zemljište na raspolaganju. A kada smo mi to isto radili, mi smo podržali naš nautički sektor koji je došao sa prijedlogom da se, što se tiče marina, da ih se oslobodi plaćanje koncesijske naknade ili umanji plaćanje koncesijske naknade za marine, kako bi oni mogli transferirati, uvjetno rečeno, te nekakve svoje benefite na čarteraše, kojih ima jako puno, a njima je stvarno bilo teško ove godine. I međutim, to je bilo ovako dosta kompleksno pitanje s obzirom da oni plaćaju godinu dana unaprijed. Mm-hmm. Dakle, koncesija je već bila plaćena i tako dalje. Oni su u komunikaciji sa Ministarstvom financija i našli su nekako tu rješenje. Ali u svakom slučaju u ovoj godini, dakle, koja je bila ovako izazovna, treba gdje god moguće je, dakle, naći načina da se oslobodi nekako davanje rastereti, zato što vidite, nama, što vrijedi ako nama firma i određeni broj radnih mjesta propadne. Jer, dakle, sutradan od te firme, što se tiče nekakve koristi za društvo i koristi za državni proračun, nema apsolutno nikakve. Jel? Tako da, stvarno, Vlada Republike Hrvatske je na taj način to promatrala sve skupa, napravljeni su značajni iskoraci i mjere bez presedana, i evo to danas kad gledamo malo s odmakom i cijeli poslodavački sektor i pozdravlja, i naravno, ovisno o ovome što nam dolazi ispred nas, ćemo se tako ponašati dalje. Mjere zaštite radnih mjesta su još uvijek na snazi, mjere sada za ugostitelje, sve ove koji su zatvoreni odlukom stožera civilne zaštite su također sada, dakle, nešto što se provodi, tako da radimo sve što je potrebno. Možemo li onda u ovoj godini očekivati daljnje smanjenje PDV-a? Pa ovako, to je jedna vrlo kompleksna tema. Vrlo kompleksna tema. Inače, PDV je najznačajniji prihod u državni proračun. I cijelu ovu krizu država je na određeni način iznijela na svojim leđima i stvarno podmjestila svoja leđa vrlo brzo, efikasno, u sredstvima bez presedana. Međutim, to je napravljeno zato što je u prethodnom mandatu napravljena jedna sustavna konsolidacija javnih financija i država je bila u mogućnosti da može podmjestiti leđa i u mogućnosti da podizanjem kreditnog rejtinga i predstavljanjem vanjskim tržištima kao jedno financijski vrlo stabilne zemlje i tržišta uspjela održati financijske tijekove i sigurnost. Vi kada bi išli mijenjati, recimo spuštati PDV, odnosno smanjivati taj izvorni najvažniji prihod, onda remetite tu cijelu koncepciju. U ovom trenutku bi to bilo vrlo opasno, zato što bi možda imalo nekakve benefite, kratkoročno govoreći, upravo one koje je najpotrebnija. Ali ako bi to izazvalo nekakvi značajni poremećaj financijski, državni, ili eventualno smanjivanje kreditnog rejtinga države,
direktno istodobno ima negativne reperkusije prema cijelom realnom sektoru, prema kamatama u bankama i tako dalje. Zato kažem, to je vrlo kompleksna tema. Naravno, ja neko ko dolazi iz realnog sektora, apsolutno razumijem sve potrebe i svjestan sam da je svako rasterećenje dobro došlo i nužno i definitivno trebamo ići u tom smjeru, ali PDV sada u ovoj godini vjerojatno se neće dirati, zato što ta sigurnost i taj poremećaj financijsku stabilnost je bi bilo vrlo neodgovorno dovesti u pitanje. A što će nam donijeti drugi dio ove godine i sljedeća godina, to tek trebamo vidjeti, naravno ovisi o poravku, ali Vlada Republike Hrvatske u prethodnom mandatu je vrlo jasno pokazala da kako smo rasli gospodarstvo, tako smo rasterećivali, dakle preko 10 milijardi rasterećenja fiskalnoga se dogodilo u prethodnom mandatu. Dakle, tu nije strano da se želi ići u tom smjeru. Što se tiče turizma, mi smo smanjili PDV na 13% za jela, za usluživanje jela. I prvi put na dostavu hrane. I prvi put na dostavu hrane, tako je, bravo. I to je napravljeno upravo da mi taj naš sektor učinimo još konkurentnim. E sad, mi smo imali nekakve planove. Naravno, da idemo i dalje s time i razgovarali smo i o piću, sokovima i vinu i tako dalje. I o tome smo i komunicirali prethodnih godinu dana, međutim onda se dogodilo ovo što se dogodilo i onda ovakav jedan poremećaj, naravno sve nekakve vaše planove koje ste imali dovodi u pitanje, jer recimo Vlada Republike Hrvatske je 3 godine radila državni suficit državnog proračuna, dakle jako puno energije i znanja je uloženo da pokažemo kako smo sposobni više uprihoditi nego što potrošimo, međutim onda u trenutak sve se promijeni. U trenutak, tako je, vi se ponovo vraćate i zadužujete da bi opet spasili taj naš. Imamo još nekoliko važnih tema, bližimo se kraju emisije, dakle turističke zajednice. Mnogi su se u 2020. godini susreli s problemom sufinanciranja, odnosno financiranja uopće turističkih zajednica. Došlo je do problema prilikom isplata plaća kod nekih. Dakle, koji je smisao turističkih zajednica? Hoće li doći do njihovih ukidanja, barem ili spajanja nekoliko u jednu s nekoliko područja? Vidjeli smo, dosta dobro su se povezale turističke zajednice na području Imotske krajine. Bilo je priče i vezano za otoke da će se oni povezati u jednu zajednicu. U kom smjeru razmišlja Ministarstvo turizma i sporta? Pa da, evo, to je upravo u provedbi je reforma, dakle, koja je pokrenuta prije negdje otprilike 2 godine, najznačajnija reforma koju je turizam ikad imao, dakle, u posljednjih 25 i više godina. A ta reforma je promjena cijelog načina sustava turizma po modelu destinacijskog menadžmenta. A to vam ovako generalno govoreći, onako vrlo općenito, znači da stvaramo destinacije, prirodne i logične destinacije na tržištu koje imaju puno veće ovlasti da upravljaju svojim turističkim razvojem na određeni način. Ali kad kažemo prirodna i logična turistička destinacija, to kažemo, dakle, nešto što je već tržišno prepoznato kao takvo, dakle, a to ne prati nužno administrativne granice koje mi trenutno imamo. Evo, možda recimo vam je najbolji primjer, recimo Makarska rivijera. Makarska rivijera je kao takva, kao jedan brend koji već postoji puno godina, ona je kao takvo prepoznata, a ne nužno kao individualna neka mjesta koja se nalaze na Makarskoj rivijeri. Ili recimo otok Hvar. Otok Hvar je išao u projektno udruživanje koje smo mi omogućili tim zakonom. Intencija zakona i reforme je upravo da omogućimo spajanja i okrupnjivanja tih turističkih zajednica, dakle i formalno i neformalno. Ove koji se neformalno sada udružuju, dakle projektno, oni stvaraju pretpostavke da sutra da mogu funkcionirati kao jedna jedinstvena turistička destinacija. Sa tim, dakle, udruživanjima stvorene su pretpostavke da sutradan se može dogoditi značajno smanjenje turističkih zajednica. Dakle, spomenuo sam recimo Makarsku rivijeru ili otok Hvar. Logično je da je Hvar kao jedna logična prirodna destinacija, iako tamo postoje, dakle, dva grada i 2 općine, ali logično je da je ono jedno tržište i kada govorimo o njihovom izlasku na vanjska tržišta, da se predstavljaju kao cjelovita destinacija. Zato što je to jedan jedinstven otok sa materijalno nematerijalno baštinom zaštićenom UNESCO, dakle jedinstven otok na svijetu po tom pitanju recimo. Vi ste spomenuli Imotsku krajinu, logično je dakle isto tako, dakle tih 9 općina
jedan grad i 8 općina, da su, imaju jednu turističku politiku razvojnu, jednu turističku zajednicu koja pokriva cijelo područje i koje predstavlja to se skupa kao cjelovitu destinaciju, kada razvijaju infrastrukturu, kada rade staze, kada rade događanja, kada dobre, rade tako isto povezujemo sadržaj. Na neki način i Klis, Dugopolje, Sinj, Vrliku. Tako, to je ova naša područje. Dalmatinska zagora, tako, i to je recimo sljedeće područje nekog projektnog udruživanja, dakle, gdje su obavljeni već određeni konkretni razgovori. I to je logično, prirodno da je isto tako jedna kao takva destinacija. Mi imamo u Hrvatskoj sa svim, dakle, i županijskim i sa HTZ-om 313 turističkih zajednica. I da li je to puno? Pa vjerojatno jest i vjerojatno mi tu trebamo raditi određeno smanjivanje. Mi smo pokrenuli ovu cjelovitu reformu upravo sa ciljem da stvorimo pretpostavke da taj sustav za turistički može biti učinkovitiji, efikasniji i da, to znači da će biti određeni broj manjih turističkih zajednica, pogotovo one koje nisu financijski samoodržive, jer mi smo jedan od stvari koje smo u zakon unijeli je recimo da limit da 40% budžeta ne smije više biti potrošeno recimo na trošak radnika tog hladnog pogona. Zato što vi ako ne možete ulagati u prezentaciju destinacije, u njegovu prodaju i tako dalje. No, postavlja se pitanje uopće smisla. Tako je, tako je. A u svakom slučaju ono što će nas očekivati u budućnosti, dakle u ovom mandatu nastavak provedbe te reforme, smanjivanje broja turističkih zajednica i stvaranje tih logičnih prirodnih destinacija, a mi nastavljamo dalje mijenjati zakone, adaptirati ih na način da recimo jedinicama lokalne samouprave i županijama prepustimo značajnije i financijske odluke i operativne odluke vezano za turizam. I to smo recimo napravili sa odlukom o visini turističke pristojbe. Prije se ona donosila uredbom Vlade, nacionalno za cijelu Republiku Hrvatsku isto, a sada smo tu prepustili odgovornost županijama koji imaju mogućnost, koji minimum i maksimum, 10 ili 20 kuna recimo, i oni donose odluku na svojim područjima, svojih gradova i općina, što ići, kako ići, u kojem smjeru. S time stvarate pretpostavku da možda možete utjecati na određenu strukturu smještaja, određene političke poruke, turističke poruke prema sektoru što želite, na koji način, i mi idemo i dalje u tom smjeru daljnje decentralizacije i sad još nije vrijeme o tome govoriti, ali u ovom mandatu ćemo sigurno dodatne ovlasti raditi i mogućnosti upravljanja turizma upravo jedinicama lokalne i regionalne samouprave. S obzirom da dolazite s ovog područja, moram vas pitati kako vi vidite turističku budućnost grada Splita, nekako se dobrim koracima počelo to se mijenjati, nije više bio grad kroz koje se prolazilo, išlo na otoke, dakle ipak se gosti zadržavaju u Splitu, međutim ova cijela situacija malo poremetila to. Kako vi vidite daljnju budućnost grada Splita po pitanju turizma? Pa Split je nemjerljivo jedan od šampiona hrvatskog turizma u proteklih 4 godine, dakle prva godina mog mandata Split je bio šampion hrvatskog turizma, što sam jako ponosan i uistinu to jest. Dakle, Split je jedan ali dugo godina bio tranzitni grad. Tako je. Split je destinacija koja praktički stvara motive dolaska u cijelo područje. Ono gdje vidim Split u budućnosti u tom turističkom smislu, Split kao jedan centar te Splitske rivijere, dakle koja ide od Omiša do Trogira, i to je logično jedno prirodno okruženje gdje Split generira najveći broj dolazaka, gdje generira kao destinacija najviše interesa i vjerojatno ima na određeni način i imat će najveći smještajni kapacitet. Da se nije dogodila ova kriza, mi bi već imali jedno 5-6 novih hotela koji bi se otvorili u Splitu, ali i ovako u ovoj godini je bilo otvaranja. Međutim, Split kao takav, njemu treba jedna pametna politika održivog turizma, zato što koliko god Split može prihvatiti i ugostiti gostiju, istodobno je jako bitno distribucija tih gostiju kroz cijelu tu širu destinaciju Splitske rivijere, jer to je opet sam benefit i gradu Splitu, ali svim našim okolnim područjima. Evo recimo dobar primjer vam je sa Ultrom. Ultra kad je došla u Split, nisu gosti iz Ultre bili samo smješteni u Splitu. Dakle, imali smo goste od Omiša do Solina, do Klisa, do Kaštela, do Trogira i tako dalje. Dakle, jedan značajni utjecaj na cijelu destinaciju. Isto tako, dakle, aviopromet koji
generira, koji dolazi, dakle, na ovo splitsko područje, na područje srednje Dalmacije, dakle, mogućnost, jedan od razloga je definitivno grad Split, ali taj Split opet otvara mogućnost svim okolnim jedinicama lokalne samouprave koje opet jačaju taj Split kao destinaciju, dakle, sa pun, samo išom puno. Dakle, vidim ga kao jedan centar Splitske rivijere koji generira i koja je jedna kao takva najznačajnija turistička regija u Hrvatskoj. Odlučili ste se za život u Klisovom, moje posljednje pitanje za večeras. Kako vi vidite budućnost Klisa? Dakle, Kliškom tvrđavom mnogo se toga promijenilo kad je Kliška tvrđava došla pod upravljanje pod općinu Klis. Cikloturizam, veliki ste ljubitelj cikloturizma. U kom smjeru treba ići Klis? Pa evo, da, rekli ste upravo sami, iz toga se može iščitati u kojem smjeru ću ja odgovoriti na ovo pitanje. Dakle, ja definitivno vjerujem u tu decentralizaciju i vjerujem i zato zastupam takav način promišljanja i omogućavanja destinacijama da što bolje mogu utjecati svoj razvoj, jer to je jedan od najboljih pokazatelja, upravo je i naš Klis gdje je napravljen veliki iskorak. Dakle, ako govorimo o turističkom smislu, destinacija koja praktički tamo negdje 2010. ili 2011. godine imala 200 noćenja ukupno na području cijele općine sa dva apartmana koja su bila tamo negdje u mjestu. Da je to sad destinacija sa preko 60 vila za odmor. Dakle, ali nedostaje mu hotel definitivno. Naravno. Dakle, sve to dolazi. Dakle, sve će to sve skupa doći. Destinacija se razvija jednim svojim prirodnim tijekom, ali isto tako, recimo, jedna destinacija kao što je Klis, koja ima takvu jednu dobru smještanu, vrlo visoku kvalitetnu smještanu ponudu na domak Splita, na domak aerodroma, na domak otoka i tako dalje, ima nevjerojatnu perspektivu, a upravo naslanjanje na taj kulturni turizam, na tu povijest, na povijest i nasljeđe, pa zatim na gastronomiju, da zaboravimo našu svjetski poznatu janjetinu, ali isto tako i aktivni turizam i evo, vi ste rekli cikloturizam, gdje je napravljeno preko 300 km staza, dakle, stvorena je ta infrastruktura koja sada, dakle, je generirala stvaranje, utjecala je na stvaranje te ponude privatnog, realnog sektora, jeli? I sada to se skupa živi u jednom jako dobrom suživotu i jedan od sljedećih sigurno iskoraka je, dakle, daljnji smještani kapaciteti, hoteli i tako dalje. I ja sam siguran, ja sam jako uzbuđen zato što vjerujem da u turističkom smislu pred Klisom je velika budućnost. Hvala lijepo na gostovanju. Hvala vam na pozivu. I puno sreće naravno u cijeloj 2021. godini što se tiče turizma. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja još jednog izdanja emisije Poteštat. Budite s nama i za tjedan dana. Do tada srdačan pozdrav i laku noć.